tri pučke kuhinje humanitarno-karitativne organizacije Kruh Svetog Ante, dvije u Sarajevu i jedna u Varešu. Znak su njihova identiteta, kaže ravnatelj fra Petar Karajca. Sve više ljudi u potrebi, a oni svakodnevno podijele oko 400 obroka ne gledajući na vjeru i naciju. Ja sam 5. godina tu, kako radim. Eto, toliko sa korisnicima i sa ti. Prva godina je bila malo teška dok sam se ja privikla na ovaj rad, na ovo sve to korisnika, ali sad je to sve puno lakše, ide. Naučili smo s njima da komuniciramo njihove probleme, da saslušamo, rješavamo, pomognemo im koliko mogu, jer ovdje niko nije došao, ništa ima, ništa nema, nego što im je baš potreba. Pored želje za pomoć domaćem stanovništvu, u proteklom razdoblju uspješno su proveli i akciju prikupljanja pomoći za stanovnike Ukrajine, za koju je otpremljeno 20 tona pomoći. Iz Zagreba smo preko naše ispostave i podružnice u Zagrebu i zauzetosti fra Stipe Karajce poslali 20 tona hrane, većinom je to su konzerve, mesni proizvodi, gotova jela, higijenske potrepštine i tople deke, tako da je fra Stipo preuzeo na sebe brigu nabavka, kupovine, skladištenja, utovara i prevoza hrane. Nažalost, bilo nam jeftinije pozvati kamion iz Ukrajine nego li iz Bosne i Hercegovine ili Hrvatske, ali to je projekt naše provincije Bosne i Srebrenine, tako da ja svima onima koji su sudjelovali, posebno naši kolege Franjevci koji pastoralno djeluju u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Austriji, Australiji, Nizozemskoj, Njemačkoj, su svesrdno sa svojim vjernicima izišli u pomoć, tako da smo to ostvarili. Kap dobrote, pomoć nadarenim studentima, još jedan je od poznatih projekata ove humanitarne organizacije. Ove akademske godine stipendiraju njih 25, a za 6 omogućeno je stanovanje u njihovom Franjevačkom studentskom centru u Sarajevu. Među njima smo dali stipendiju jednome sinu grko-katoličkog svećenika iz Banja Luke koji zbog rata u Ukrajini je morao prekinuti teološki studij pa sada studira ovdje u Sarajevu, pa evo i njime smo uputili stipendiju jednu ili bilo kome drugome, to navode samo jedan od tih slučajeva, tako da nam je uvijek radost kada možemo druge pomoći i ovim putem zahvaljujem svima onima koji sudjeluju u tom projektu Kap dobrote. Također i Božićni bazar ambasadora i njihovi obitelji koji djeluju u Bosni i Hercegovini su nam pomogli djelomično u nabavci stipendija. Naš veliki dobročinitelj uvijek je fraperica Vidić koji svojim radom i slikama pomaže nogu koliko može, a uvijek je spreman i izdvojiti svoja sredstva da bi bio oni blizu onima koji žele studirati i nešto u životu postići. Sve dok je dobročinitelja i ljudi dobre volje, spremni smo pomagati one kojima je to potrebno, naglašava fra Petar. Negdje sam pročitao jednu prekrasnu misao koja kaže da nije siromaha ni sunce ne bi grijalo. Pa evo ove hladne zimske dane, ja se nadam da naši ljudi, ne samo ljudi u ovoj našoj zemlji Bosni i Hercegovini, nego bilo gdje, neće biti sami jer uvijek će se naći netko ko će im izići izići u susret. Ja sam uvijek najsretniji kada netko dođe ili nazove pa kaže ne treba mene, ali znam kome treba. Tako da, dakle, ima ljudi koji su spremni pomagati. Uz čestitku svima je poželio da u znaku prijateljstva, rodbinskih i dobrosusjedskih odnosa i susreta podijele radost blagdana.